Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje pregleda najvažnijih vijesti iz svijeta kripta i blockchaina. Dobrodošli u Cryptoverse. Iza nas je konačno jedan prilično dobar tjedan za digitalnu imovinu, tjedan u kojem je Bitcoin nakratko dotaknuo cjenovnu razinu od $74.000 i to nakon što je u subotu zaronio na svega 63K. Zanimljivo, događa se to usred vojnog sukoba između SAD-a, Izraela i Irana, dakle, usred snažnih geopolitičkih napetosti koje su obično tresle tržišta i kočile izvedbu kriptovaluta. Skok BTC-a na gotovo $74.000 u srijedu ponudio je predah za najveću kripto imovinu koja je trenutno u padu oko 45% u odnosu na svoj povijesni maksimum iz 10. mjeseca prošle godine. Ali je li oporavak znak boljih stvari koje dolaze ili samo bljesak lažne nade? Mišljenja su, kao i uvijek, podijeljena, ali optimizam podgrijavaju obnovljeni priljevi u američke spot BTC ETF-ove koji sada 2 tjedna zaredom bilježe kumulativne neto pluseve i sasvim su sigurno bili jedan od glavnih pokretača oporavka cijene Bitcoina. U trenu snimanja ove emisije vodeći se kripto ipak povukao s najvećih ovotjednih vrijednosti i plovi oko $69.000. Ako bi se uspio održati i zatvoriti tjedan oko te razine, bio bi to dobar temelj za eventualni nastavak uspona ili barem konsolidacije nasuprot novoj dubljoj korekciji. Ali jasniji signal, je li BTC dosegao dno nakon višemjesečne korekcije ili je tek riječ o zamci medvjeđeg tržišta, vidjet ćemo sljedećeg tjedna. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Kripto preživio geopolitički šok na Bliskom istoku, praktički neokrznut. Rekordan broj Bitcoin novčanika i istovremeno najmanja količina BTC-a na kripto burzama od 2017. godine. Retail je i dalje oprezan, ali institucionalni kapital kupuje pad kroz Bitcoin ETF-ove. Ekstreman strah na tržištu traje već mjesecima, ali upravo bi to mogao biti signal da je najgore možda već prošlo. Altcoini su brutalno potučeni, interes je na dvogodišnjem minimumu. Hoće li uopće biti alt sezone? Dejan Rogulja analizira gdje bi moglo biti cjenovno dno BTC-a i je li već dotaknuto, a Vedran Mijatović donosi sve o Ethereum ekosustavu. Dakle, mjesec je za kripto počeo dobro, iako tržištem i dalje vlada ekstreman strah. Ali i to, paradoksalno, ne mora nužno biti loše, jer taj je ekstreman strah tu već praktički mjesecima, što bi moglo značiti da je dno formirano i da je najintenzivnije razdoblje prodajnog pritiska vjerojatno prošlo, barem prema analitičarima tvrtke za istraživanje i brokerske usluge kriptovaluta K33 Research. Dodatni je argument, navode iz K33, taj što je Bitcoin ušao u jedno od svojih najpreprodanijih stanja u povijesti nakon 6 uzastopnih tjednih padova i 5 uzastopnih mjeseci minusa. Također, tu su još neke metrike koje sugeriraju moguće zaustavljanje rasprodaje Bitcoina. Iz analitičke kuće Sentiment ukazuju na podatak da je broj novčanika koji drže barem dio Bitcoina porastao na novi rekord od gotovo 58,5 milijuna. Istovremeno, broj BTC-ova na burzama pao je na najnižu razinu od kraja 2017. godine, a to bi potencijalno moglo postaviti temelje za šok sa strane ponude. Dakle, sumirano, s jedne strane adopcija i aktivnost mreže raste, a s druge vlasnici povlače svoje bitcoine u cold wallete, što se tumači kao prelazak na dugoročno skladištenje, a to pak smanjuje neposredni pritisak prodaje na tržištu i signalizira da se vlasnici možda pripremaju za dulji investicijski horizont. Kada se tržišne kataklizme smire i sve se vrati u normalu, može se očekivati da će s takvom podlogom, s takvim jačanjem fundamenata, cijena Bitcoina doživjeti manje šokove te postati manje volatilna, odnosno stabilnija. No to nikako ne znači da je ovotjednom cjenovnom olakšanju unatoč medvjeđi trend probijen i da će već sutra uslijediti povratak bull runa. Vidljivo je da su se nakon snažnog proboja Bitcoina na $74.000 bikovi donekle povukli i traže konsolidaciju. No ohrabruje što je nakon 5 uzastopnih crvenih mjesečnih svijeća i uz krhku tehničku strukturu BTC iznenađujuće dobro podnio bliskoistočni geopolitički šok
No taj mač i dalje ostaje visiti nad svim tržištima, pa tako i onima kriptovaluta. Prvenstveno radi s jedne strane mogućeg širenja sukoba i na veći broj zemalja, a s druge potencijalnog potpunog zatvaranja hormuškog tjesnaca kroz koji prolazi otprilike 20% globalne nafte. Posljedice su i onako već vidljive s obzirom da je nafta skočila na dvogodišnji maksimum povećavajući troškove na globalnim tržištima. A to naravno znači moguće bujanje inflacije. Svaki dugotrajniji poremećaj mogao bi podići cijenu sirove nafte iznad $100 po barelu, što bi zakompliciralo put federalnih rezervi prema smanjenju kamatnih stopa i izvršilo pritisak na rizičnu imovinu. Zapravo, takve su se implikacije instantno odrazile na prognoze poteza američkih monetarnih vlasti. Prema Fed Watch alatu CME grupe, vjerojatnost dvaju smanjenja kamatnih stopa federalnih rezervi za 25 baznih bodova ove godine pala je na manje od 50% u odnosu na gotovo 80% prije sukoba. Što se pak šansi za rezove na sljedećem sastanku Feda 18. ovog mjeseca tiče, one su gotovo nepostojeće, odnosno gotovo 100% tržišnih aktera smatra da će kamate ostati nepromijenjene na sadašnjem rasponu od 3,5 do 3,75%. Usko povezano, problem za kripto je i što je prinos na 10-godišnje američke državne obveznice rastao 4 dana zaredom s 3,93 na 4,15%. Naime, rastući prinosi često signaliziraju bijeg prema kvalitetnim obveznicama u strah od ukorijenjene inflacije. To stvara neprijateljsko okruženje za rizičnu imovinu, a pogotovo onu s nultim prinosom poput Bitcoina. Jer kada prinosi bez rizičnih državnih obveznica porastu, oportunitetni trošak držanja volatilne digitalne imovine raste. Ustrajnost visokih prinosa sugerira da bi rastu apetita prema riziku, koje se vidio kod investitora u dionice i kriptovalute ovog tjedna, moglo nedostajati strukturne podrške. No, s druge strane, u petak je došla još jedna potvrda da američko tržište rada usporava, što bi moglo ipak malo podići šanse za smanjenje kamatnih stopa Feda u prvoj polovici ove godine. Naime, prema prilično šokantnom izvješću Zavoda za statistiku, SAD je prošli mjesec izgubio 92.000 radnih mjesta. To je u oštrom kontrastu sa očekivanjima ekonomista koji su predviđali ne pad, već porast novozaposlenih za 50.000. Također, usporedbe radi, u SAD-u je u prvom mjesecu otvoreno 126.000 novih radnih mjesta. Treba spomenuti da je stopa nezaposlenosti u prošlom mjesecu porasla na 4,4% u odnosu na prognoze ekonomista od 4,3%. Usamljenosti i male svakodnevne prepreke poput odlaska u trgovinu ili postavljanja aplikacija na mobitelu postaju prošlost. Na hrvatsko tržište stigao je Helpy, inovativni servis koji uz pristupačnu naknadu spaja odabrane i motivirane studente sa starijim osobama kojima je potrebno pomoć u kućanstvu ili jednostavno društvo. Bilo da je riječ o nabavci namirnica, odlasku u ljekarnu, pratnji liječniku ili pomoći oko mobitela. Helpy studenti su tu da uskoče. Svaki student prolazi kroz osobni razgovor i selekciju prije nego što postane dio tima. Cijena je fiksna, 14 € po satu, odnosno 16 € nedjeljom. Plaćanje je isključivo kartično i automatizirano unutar aplikacije. Sigurno i jednostavno. Helpy preuzima logistiku kako bi obitelji svoje zajedničko vrijeme mogle provesti u druženju i razgovoru. Sve informacije potražite na helpy.social ili nazovite 099 543 4247. A iako raspoloženje u maloprodaji i dalje nije sjajno, iako je retail i dalje iznimno oprezan, institucionalna aktivnost priča drugačiju priču. Podaci o trgovanju spot BTC ETF-ova pokazuju da je takozvani pametni novac iskoristio nedavne padove za akumuliranje pozicije uz popust. Kao što rekoh ranije, ETF-ovi su unazad 2 tjedna zabilježili preokret u dinamici, odnosno okrenuli se priljevima, djelujući kao stabilizirajuća sila tijekom volatilnosti, apsorbirajući prodajnu likvidnost koja bi inače snizila cijenu.
Ipak priljevi moraju ostati dosljedno pozitivni kako bi se potvrdilo da se radi o akumulaciji, a ne o privremenoj rotaciji. Dakle, ključno pitanje jest, jesu li investitori u ETF-ove iskoristili dip kako bi kupili jeftino i na novom skoku cijene prodali uz profit, ili je riječ o dugoročnijem uvjerenju i signalu da institucionalni alokatori počinju tretirati Bitcoin kao zaštitu tijekom razdoblja geopolitičkog stresa ili rastućeg rizika od inflacije, kao što to sugerira dio analitičara. I to je ta vječna rasprava, ili barem učestala u posljednje vrijeme. Ponaša li se Bitcoin više kao rizična imovina, slična tehnološkim dionicama, ili kao imovina koja služi kao pohrana vrijednosti, slična zlatu? Najnovija promjena cijene ponovno je otvorila tu polemiku jer se Bitcoin držao bolje od nekoliko tradicionalnih tržišta tijekom eskalacije sukoba između SAD-a, Izraela i Irana. Ipak još je ovo uvijek preuzak vremenski horizont da bi se u ovom slučaju mogla donijeti točna ocjena i izvjerova BTC-a sljedeći tjedan možda da odgovor na to pitanje. A onaj tko gomila uvijek i stalno jest naravno Strategy. Kompanija Michaela Saylora i najveći korporativni vlasnik Bitcoina ovaj je tjedan objavila da je akumulirala novih 3015 komada za približno $204 milijuna. Strategy sada drži 720.737 Bitcoina. A prema današnjem izvješću Reutersa, Kazahstanska je središnja banka otkrila planove za izdvajanje do $350 milijuna iz svojih zlatnih i deviznih rezervi za ulaganja povezana s kriptovalutama i digitalnom imovinom. Očekuje se da će investicijska strategija uključivati dionice visokotehnoloških tvrtki povezanih s digitalnom imovinom, potom tvrtki za infrastrukturu kriptovaluta te indeksnih fondova koji prate kripto. Ne radi se sada o nekom golemom izdvajanju, ali jasno pokazuje smjer kojim uostalom kroče i donedavni veliki kritičari digitalne imovine, konkretno TradFi institucije iz SAD-a. I zato ne treba sumnjati u budućnost kripta, barem ne Bitcoina. Pa da spomenem poteze samo nekih divova tradicionalnih financija koji trenutno grade tračnice unatoč višemjesečnom padu tržišta. Morgan Stanley je tako podnio zahtjev za odobrenje skrbništva digitalne imovine, a također bi nudio i ulaganje te trgovanje investicijskim klijentima. Citi također planira pokrenuti institucionalno čuvanje BTC-a kasnije ove godine. U međuvremenu, Barclay navodno prikuplja informacije za prodor u tokenizirane depozite i plaćanja stablecoinima, a JP Morgan je već lansirao svoj tokenizirani depozitni token JPMD na blockchain mrežama. Dakle, unatoč medvjeđem trendu na tržištu, izgradnja infrastrukture se ubrzava. A iste te banke, s druge strane, i dalje koče napredak krovnog kripto zakona u SAD-u, odnosno Clarity-a, te su nedavno predstavnici industrije odbacili najnoviji kompromis koji je predložila Bijela kuća kako bi se postigao dogovor oko prinosa na stablecoine, što je ključna točka spoticanja. Vrijedi napomenuti da je Standard Chartered ranije procijenio da bi se iz američkih banaka do kraja 2028. moglo odliti $500 milijardi ako se kriptokompanijama, poput mjenjačnica, dopusti ponuda prinosa na stablecoine. I dok sudbina Clarity-a ostaje nejasna, sa svoje mreže Truth Social američki predsjednik pozvao na dogovor rekavši da bankarska industrija namjerno odgađa zakon o kriptotržištu i da neće dopustiti da potkopavaju kriptoagendu SAD-a. Nije sasvim jasno je li se time Bijela kuća svrstala na stranu kriptoindustrije, no svakako se radi o prvoj oštroj kritici banaka u ovom konkretnom slučaju. A u sklopu ovih zakonodavnih vijesti spomenimo je da je američka savezna država Indijana donijela zakon kojim se dopušta korištenje kriptoimovine za mirovinske planove. Time je Indijana postala prva savezna država u SAD-u koja je prihvatila i legalizirala korištenje Bitcoina i drugih digitalnih valuta u svojim mirovinskim i štednim planovima. A spominjanje toliko zazivane alt sezone ili sezone altova na društvenim je mrežama palo na najnižu razinu u 2 godine. Kažu podaci već spominjane analitičke kuće Sentiment. No i Sentimenta dodaju da je nedostatak interesa za altcoine zapravo bikovski signal. Jer povijesno gledano, trenuci poput ovoga, kada je društveni volumen interesa za altove na ekstremno niskim razinama, otprilike su vrijeme kada počinje rast. Dakle, slično kao s dugotrajnim ekstremnim strahom na tržištu.
Ovi podaci naravno ne znače izravno da je rast neizbježan, pogotovo imajući na umu da s obzirom na to da tekući sukob na Bliskom istoku vrši pritisak na financijska tržišta diljem svijeta, tržište altcoina zapravo treba stabilizaciju Bitcoina prije nego što se uopće može razmišljati o eventualnoj alt sezoni. Dakle, uvjeti za alternativnu sezonu još nisu tu, ali raspoloženje jest, sugeriraju iz sentimenta. No trenutna apatija spram altova je zapravo potpuno zaslužena. Generalno gledajući, altcoini su brutalno uništeni od 10. mjeseca. Dodatno, šire alt tržište mjesecima je na udaru Bitcoina, čija dominacija jednostavno odbija pasti s obzirom na promjenu strukture investitora u ovom ciklusu, odnosno pomak prema institucionalnim igračima. Kako zapravo izgleda situacija na tržištu altova, jasno govori i procjena analitičara CryptoQuanta da se trenutno 38% njih nalazi blizu svojih povijesnih minimuma, što je gore nego nakon pada tržišta usred kolapsa FTX-a. A sve je češće i pitanje kako će izgledati sljedeća alt sezona, ako je uopće bude. Prema riječima glavnog investicijskog direktora Bitwise-a, Meta Hugana, euforične sezone altcoina u kojima gotovo svaka kriptovaluta na tržištu raste, vjerojatno se neće vratiti. Misli da ćemo vidjeti netradicionalnu sezonu altcoina. Sezonu altcoina koja nagrađuje imovinu s primjenama u stvarnom svijetu. Ne mislim da ćemo vidjeti onu vrstu rastuće plime koja podiže sve i gdje se rotirate s Bitcoina na Ether, pa na DeFi, pa na NFT-ove i tome slično, kaže Hugan. S druge strane, treba podsjetiti i na izjavu suosnivača BitMEX-a, Artura Hayesa, koji je krajem prošle godine otprilike rekao: ako stalno govorite da sezona altcoina nije tu, to je zato što niste posjedovali ono što je poraslo, rekao je Hayes. I da, alt sezone, kako smo navikli gledati u prošlim ciklusima, doista nije bilo, ali ima istine i u ovim Hayesovim riječima. Što se pak ovotjedne izvedbe najvećih altova tiče, Ether je na $1988 s tjednim plusom od 1,4%. Vodeći alt se tako povukao nakon što je u srijedu probio cijenu od $2200. No unatoč trenutnoj relativnoj slabosti, Ethereum je u dobroj poziciji da uhvati eventualni porast aktivnosti depova zbog svoje dominacije u ukupnoj zaključanoj vrijednosti, odnosno TVL-u. Jer kada se uključe rješenja za skaliranje drugog sloja, Ethereum ekosustav čini gotovo 65% ukupnog TVL-a na ukupnom tržištu. Osnovni sloj Ethereuma drži $55,4 milijarde u TVL-u, dok njegov vodeći konkurent Solana drži $6,8 milijardi. Ova razlika služi kao dokaz da institucionalni investitori preferiraju decentralizaciju u odnosu na niže naknade i brže korisničko iskustvo koje nude mreže poput Solane i BNB Chaina. Spomenimo i da je najveća Ethereum trezorska kompanija Bitmain objavila da je stekla novih gotovo 51.000 Ethera i sada drži oko 4,5 milijuna komada vodećeg alta. A BNB je na $630 s jednim rastom od 2,7%, dok je XRP u padu 0,7% na $1,36. XRP se muči s povratkom zamaha, nastavljajući se trgovati unutar šire korektivne strukture tržišta. Coin ostaje otprilike 60% ispod svog maksimuma od $3,65. No treba spomenuti da su spot XRP ETF-ovi u posljednja 4 mjeseca akumulirali otprilike $1,25 milijardi priljeva, dok on-chain podaci pokazuju da su veliki novčanici dodavali pozicije tijekom nedavnih padova. Solana Sol je na $85 s tjednim plusom od 2,4%. Solanini ETF-ovi u četvrtak su zabilježili svoje prve odljeve u više od mjesec dana i to u iznosu od $6 milijuna. Ipak, impresivno djeluje podatak da su unatoč padu Sola od 60% od pokretanja Solana ETF-ova u SAD-u u 7. mjesecu prošle godine, ti fondovi uspjeli akumulirati $1,5 milijardu, pri čemu, prema riječima Bloombergovog analitičara Erika Balkunasa, 50% priljeva u ETF-ove dolazi od institucionalnih investitora, što on naziva ozbiljnom bazom investitora i dobrim znakom za budućnost. Dodatno, Balkunas kaže da su prilagodbom Solanine tržišne kapitalizacije od 50 milijardi dolara, onoj Bitcoinovoj od $1,4 bilijuna,
Solana ETF-ovi zabilježili ekvivalent od 54 milijarde dolara neto novih tokova, što je otprilike dvostruko više nego što su BTC ETF-ovi imali nakon istog vremenskog roka od lansiranja. A top 10 ljestvicu zatvaraju Tron of TRX sa cijenom od 28 centi, te Dogecoin je na tjednoj razini potonuo 4,4% i trguje se po 9 centi. Što se najvećih tjednih dobitnika u top 100 tiče, njih predvodi OKB, a slijede Pi, NIR, Whitebit i Sky. Najveći su pak gubitnici tjedna World Liberty Financial, Paul, Canton, Pepe i Cardano ADA. A sponsor današnjeg videa je Bovada. Bovada donosi top igre, brze isplate i 100% bonus na prvi depozit. Novi igrači dobivaju i besplatnih 100 spinova te 10% cashbacka. Igraj odgovorno i informiraj se prije sudjelovanja. Siguran link za registraciju nalazi se u opisu ovog videa. A nakon altova, eto i Dejana Rogulje s YouTube kanala Kripto Evolucija sa svojom kriptoanalizom koja nam se vratio nakon par tjedana. Nikako kaže nije mogao jer s nekom ekipom sprema odličan projekt kriptoedukacije za šire i uže mase. Vidjet ćemo što je posrijedi, nekih naznaka imamo, ali za sada ne smijemo ništa pričati. Pa ćemo o tome kada dođe vrijeme. A u svojoj se ovotjednoj analizi Dejan između ostaloga bavi i onim ključnim pitanjem gdje je dno cijene Bitcoina. Dejane, izvoli. Pozdrav svima. Budući da se nismo družili već neko vrijeme, idemo vidjeti što se to događa sa Bitcoinom i pitanje svih pitanja koliko još to treba njemu da napokon dođe do svojih najnižih cijena. Naravno, odgovor na to pitanje nitko ne zna sa sigurnošću, no pokušat ću s vama podijeliti neka moja viđenja i neku ideju da je u biti potencijalni proces postavljanja dna već puno bliže nego što to mnogi očekuju. Evo i zašto. Namjerno sam započeo sa tim izrazom proces postavljanja samog dna, jer kad nekom kažete dno, onda vrlo često ljudi povezuju to da je to jedna točka koju svi moraju pogoditi, odnosno koju svi žele pogoditi. Realnost je potpuno drugačija. Idemo na naš dragi chart i to mjesečni. Svaka svjeća predstavlja interval od jednog mjeseca. I ovdje već vidimo neke zanimljivosti. Naime, Bitcoin 5 mjeseci je crven i naravno stavio sam ovdje upitnik budući da ne znamo kako će završiti ovaj mjesec. No u svakom slučaju bit će to jedan od najgorih u povijesti Bitcoina što se tiče uzastopnih crvenih mjeseci. Jer kad se vratimo malo još u davnu 2018. imali ste situaciju od 6 uzastopnih crvenih mjeseci, što možete vidjeti i ovdje, i onda smo imali i postavljeno dno. I kao što možete vidjeti, ovih zadnja dva, odnosno ova 3, su bila prilično blizu jedan drugome po cijenama, odnosno njihove zaključne cijene su već bile prilično blizu. I to je taj proces. Tada smo imali 6 mjeseci, dakle nikad u povijesti nismo imali 7. I imali smo još jedan primjer davne 2011. kad ste imali 5 mjeseci za redom crvenih i tada je isto postavljeno dno. Dakle, sa aspekta te neke vjerojatnosti i kako smo imali u prošlosti, mogli bi i po tome zaključiti da je dno puno bliže nego što se to na prvi pogled čini. Sada se prebacujemo na tjedni prikaz cijene gdje svaka svjeća predstavlja interval od jednog tjedna. I što je ovdje zanimljivo? Ispred vas je ova crvena linija koja predstavlja 200 tjednu prosječnu cijenu. Što s njom? Pa povijesno Bitcoin je uvijek nju kod postavljanja dna, dakle u bear marketu, barem dotaknuo. Što možete vidjeti iz primjera 2022.
što možete vidjeti iz primjera iz 2018. na 19. i 2020. Dakle, ovdje smo imali u većem razmaku 2 puta doticanje te prosječne cijene i isto tako to smo imali još davne 2015. godine, isto u 2 navrata. Ali jedna je velika razlika. Dakle, još nismo dotaknuli tu cijenu, to ne znači da nužno moramo, ali ako smo do sada svaki put, dakle, idemo od toga da je veća vjerojatnost da hoćemo. S druge strane, mnogi se povezuju upravo samo sa ovim ciklusom gdje je najviše vremena ova cijena provela ispod 200 tjedne prosječne cijene. Prilično dugo, a ako pogledamo samo ovo razdoblje i izostavimo ovih tu nekoliko tjedana iznad, ispalo bi da smo proveli preko 270 dana, što baš i nije malo. Ali isto tako, kada uključimo postotke, vidjet ćete da smo uspjeli čak doći na preko 35% ispod ove cijene. No, ako bi govorili o zaključnim cijenama, to je onda ovdje 33%. I upravo su tu ključ te zaključne cijene. Vidite jednu veliku razliku gdje smo ovdje ili samo kratko sa vikovima ili ti fitiljima prošli kroz tu cijenu ili čak nismo niti zaključivali tjedne ispod te cijene. Dakle, i ovdje i ovdje. Drugim riječima, ako bi gledali samo zaključne cijene, vama bi ovdje ispalo da ste došli na nekih niti 3% ispod 200 weekly SMA i ovdje isto za vrijeme korona dumpa, dakle nešto iznad 3,5%. Dakle, puno manje i puno kraće vremena smo provodili u ta prethodna 2 bera u odnosu na ovaj iz 2022. godine. Drugim riječima, imate 66% šanse da će se dogoditi sličnija situacija kao što je to bilo 2019. i 2020. odnosno 2015. ili 33% šanse da će se ponoviti situacija kao što je to bila iz 2022. godine. A ako govorimo o vjerojatnostima, onda je dno puno bliže nego što to mnogi očekuju. Sada ću napraviti jednu malu digresiju i prebacio sam se na iShares Bitcoin Trust, odnosno prikaz cijene od Bitcoin ETF-a. Ono što je ovdje interesantno, kada uključimo volumen, uočit ćete ovaj veliki crveni skok, odnosno da smo upravo u tjednu koji je počeo sa drugim imali ogroman skok volumena, što nam pokazuje kapitulaciju. Dakle, i sa aspekta ETF-a nam pokazuje da je to proces postavljanja dna, da je došlo do kapitulacije. Dakle, imali ste najveći volumen za ovaj ETF ikada. I sada se vratimo, odnosno kada prebacim na dnevni prikaz, vidite da je to uslijedilo 5.2. Dakle, tada je došlo do te ogromne kapitulacije i možete vidjeti koliko taj volumen odskače u odnosu na ove druge. Sada se vraćamo na Bitcoin chart. Vratimo se sada našem Bitcoinu i to na dnevnom prikazu cijene. I upravo ovdje ćete uočiti isto tu kapitulaciju koja je bila 5.2. Ali ono što je vrlo interesantno i ne bih volio da se to počne miješati i pogrešno tumačiti, to ne znači da cijena ne može ići još dolje. Upravo suprotno, osobno čak mislim da ćemo još posjetiti nešto niže cijene, odnosno tome dajem veću vjerojatnost. I takve primjere smo imali i davne 2022. gdje možemo uočiti isto takav skok volumena i nekoliko ste imali takvih jakih kapitulacija. Ona finalna je bila u 11. mjesecu 2022. ali čak i tada je cijena Bitcoina, mogli bismo reći, onako puzila jedno vrijeme. No po ovom viđenom
želim reći da je proces postavljanja samog dna puno bliže nego što to mnogi očekuju. Eto, to je samo moje mišljenje, zasnovano na određenim podacima. Ono što se tiče kratkoročne cijene, moramo biti svjesni da je Bitcoin daleko još od nečeg super i da je ovaj mali pokušaj bio tek jedan početak i ono što Bitcoin mora napraviti uopće da bi i razmišljali o nekoj promjeni trenda, za početak zaključivati veće vremenske intervale kao što su to tjedni iznad ovih 71.500 američkih dolara, što su ujedno i vrhovi ovdje iz 2024. ali isto tako imamo i dobru podršku od vrhova iz 2021. godine upravo ispod tih cijena. I čak u slučaju da i ostane tu, opet ima dosta posla, jer kad uključimo SMA 50 vidjet ćete da je ona oko 75.000 američkih dolara i ovdje ima prilično dosta jakog otpora još iz 3. i 4. mjeseca 2025. godine. Toliko od mene za danas, hvala vam na pažnji. Pozdrav! Hvala ti, Dejane. A Vedran Mijatović, YouTube kanala Moj Kripto, u svojoj Kripto abecedi obrađuje jedan još prilično novi i osebujni projekt zvan Etina. Vedran donosi sve o najbrže rastućem sintetičkom dolaru u kripto svijetu. Detaljno analizira USDE, dakle Etinin stablecoin i ENA token, te uspoređuje ekosustav s onim neslavno propalim Terra Luninim. Vedrane, na redu je tvojih 10 minuta. Pozdrav! U današnjem videu ćemo govoriti o Etheni, odnosno USDE, što je njihov stablecoin. Ali taj stablecoin je značajno različit, on je algoritamski, odnosno on nije bekan kao i ovi svi drugi u kolateralu u gotovini ili u državnim obveznicama kao što je to USDT ili USDC. On ima jedan specijalan mehanizam koji ću vam tu pokušati objasniti i reći vam naravno ostale detalje o tome kako radi. Znači, Ethena USDE, on je jedan stablecoin koji je na 20. mjestu, ima 6 milijardi market cap, značajan je i market cap, ovo tu nije cijena je dosadna, to je stalno $1, ali tu gledamo ovaj chart market capa, onako imaju tu neke skokove, ali načelno mu taj market cap raste. I sad kako on radi? On radi tako da korisnik dođe i položi kolateral, na primjer Bitcoin ili Ether. I recimo da položi $1000 u Etheru i na taj način minta $1000 u USDE, ovom njihovom tom stablecoinu. Tu već možete primijetiti da nema onog prekomjernog kolateraliziranja kao što ima u drugim DeFi projektima gdje stavite 1000, a možete dobiti 500. Ovdje stavite 1000 i dobijete 1000. I šta oni naprave? Oni automatski za 1000 eura, znači oni imaju 1000 eura vašeg recimo Bitcoina, to drže u spotu, to drže kako su dobili, a sa druge strane otvore short, znači otvore na perpetuals marketu short poziciju u istoj toj vrijednosti od $1000. Na taj su se način zaštitili protiv volatilnosti i dobili su takozvanu delta neutral poziciju. Dakle, ako cijena Bitcoina ode prema gore, oni će zaraditi zato što drže $1000 u Bitcoinu. Ako cijena Bitcoina ode prema dolje, oni će zaraditi zato što su shortali Bitcoin i kladili su se da će cijena ići dolje. Dakle, tu oni imaju tu neku ravnotežu održavaju, oni, to se zove delta neutral pozicija koja njima čuva jednaku vrijednost konstantno. Sad, kako oni zarađuju? Oni zarađuju tako što u bull marketu, kad imate na perpetuals marketima short poziciju, onda vam longovi, ovi koji su radili long, koji su se kladili da će ići gore, koji zarađuju jer je bull, onda oni vama plaćaju neku premiju, nekakve naknade, plaćaju ovima koji su otvorili short. I sad, ako Ethena ima short, rekli smo da oni su otvorili short kad sam ja deponirao novac, onda oni u bull marketu zarađuju od tog shorta i tu stvaraju neke naknade. Ako je obrnuto, ako je bear market, onda oni ne zarađuju s tog naslova nikakve naknade, nego onda još oni i nešto gube. Ali zato oni imaju, sav taj novac ide u jednu riznicu, jedan pool i onda oni to u realnom vremenu, oni to rebalansiraju cijelo vrijeme. Dio svojih sredstava deponiraju u svoj drugi stablecoin koji je
pravi stablecoin kao i ovaj drugi, koji je kolateraliziran tako što je bekan svaki dolar sa tokeniziranim državnim obveznicama od BlackRockovog pula koji se zove Beetle. Dakle, oni imaju, malo je sad to otišlo korak dalje i komplicirano je, ali oni skupljaju fijeve na više načina. Jedan način je da od ovoga što su shortali, ako je bull market, dobivaju fijeve. Drugi način je da dio novca koji drže plasiraju u stablecoine koji donose prinos. Treći način je da dio svojih novaca drže, na primjer, u Etheru i stejkaju ga i za to dobivaju prinos iz Ethereumog protokola od Ethereuma koji je nekakvih 3-4% godišnje. Tako da oni cijelo vrijeme s tim novcima ili dobivaju prinos od stablecoina koji dobivaju opet prinos iz državnih obveznica američkih, koji su opet red veličine 2-3-4%, ili dobivaju prinos od shortanja, ili dobivaju prinos od toga što su stejkali Ether. Tako da oni imaju konstantno, i to se naravno uživo u cijelo vrijeme, u real time-u se to cijelo vrijeme balansira. Sad smo došli do još jednog važnog tehničkog aspekta što se tiče sigurnosti, a to je da Ethena radi takozvani off-exchange settlement. Što bi to bilo? Rekli smo da kad hoćete mintat taj USDE, vi njima deponirate, na primjer, Ether. I onda oni taj Ether shortaju. Ali ne shortaju oni Ether tako da ga oni pošalju na Bybit ili na Binance pa ga tamo shortaju, jer bi na taj način bili u riziku da šta ako propadne Bybit ili ako propadne Binance, onda bi korisnici i oni ostali bez sredstava. I oni su se osigurali od tog rizika na način da ta vaša sredstva stave kod skrbnika. Postoje posebne firme koje se bave time da kod njih deponirate te digitalna svoja sredstva, kripto, to su ovaj tu Copper i ovaj tu Cefu. I onda oni delegiraju ili miroraju to prema Bybitu. Oni kažu Bybitu, evo ovdje on-chain možete vidjeti da su sredstva kod nas deponirana, a vi otvorite tu short poziciju i znate da uvijek postoje ta sredstva. Ako bi Bybit propao ili ako bi Binance propao, ne bi korisnik izgubio ta sredstva jer su oni tu deponirani. Na taj su način, evo na takav jedan pametan način, su oni zapravo smanjili maksimalno taj rizik, jer vidjeli smo do sada da svi puknu na istim stvarima, propadne burza, nešto se sruši i onda se to uruši. Oni su se tu sad išli zaštititi i zaštitili su se, odnosno zaštitili su sredstva ljudi koji su kod njih deponirali, odnosno koji su mintali USDE token. Projekt je 2023. godine pokrenuo ovaj tu čovjek po imenu Guy Young, on dolazi iz svijeta financija, a njihov stablecoin o kojem smo malo pregovorili je lansiran u veljači 2024. znači prije točno 2 godine. I do sada, evo tu pošto vidimo, do sada je relativno dobro održavao tu cijenu, znači pegan je za vrijednost $1. Osim tog tokena, znači Ethena ima i svoj ENA token, to je governance token, odnosno token koji je namijenjen za glasanje u DAO. DAO je decentralizirana organizacija u kojoj se glasa o tome kako će raditi cijeli projekt i glasa se putem tokena. I ti tokeni su isto bili lansirani 2024. Bili su distribuirani putem airdropa ljudima koji su rano koristili protokol i njihova primarna svrha je da se s njima glasa, nisu direktno vezani uz uspjeh stablecoina, odnosno cijelog projekta. Osim tog tokena postoji i ovaj drugi stablecoin koji sam vam rekao. To je klasični stablecoin, znači nije sintetički kao onaj prvi o kojem smo govorili, koji nije direktno, nema kolateral direktno u novcu ili u obveznicama. Ovaj tu ima, na način da je svaki dolar na blockchainu ovog tu USDT TB je pohranjen $1 u BlackRockovom Beetle projektu. A BlackRockov Beetle fond je tokenizirani fond koji ulaže u američke obveznice. Dakle, oni su se kroz ovaj tu USDTB direktno izložili američkim obveznicama i oni dobivaju taj yield od tih američkih obveznica preko tog BlackRockovog Beetle fonda. Znači oni tu s ovim tu zarađuju nekakvih, koliko je već to, već 2-3-4%, koliko je već prinos na američke obveznice. Znači imaju taj stablecoin. Imamo 3 tokena. Imamo sintetički dolar koji radi ono što sam vam objasnio, znači kolateraliziran je tako da drže spot i drže short i na taj način balansiraju i uvijek su delta neutral. Taj odnos 1:1 s američkim dolarom se stabilno održava već 2 godine. Onda imamo ENA governance token i imamo ovaj tu USDTB
koji je bekan od strane BlackRockovog fonda i koji dobiva yield od američkih obveznica. Znači to su 3 komponente ovog jednog prilično kompliciranog sustava koji je najznačajniji i možda najčudniji neki stablecoin uopće u kriptu. Malo sliči na Terra Lunu. Terra Luna je jedan projekt iz 2021. druge kad je napravio veliki krah i to je sve kolabiralo. On je isto nije bio kolateraliziran u klasičnom smislu sa novcem i cash depozitima ili sa obveznicama, nego je isto imao neke mehanizme koji očito nisu bili dobri i nisu bili dobro napravljeni i u jednom trenutku su pukli pod napadima, ali puklo je, nije to sve izdržalo i onda smo imali taj veliki Terra Luna crash. Ovaj tu Ethena očito da drži vodu, zato što imaju taj volt u kojem se svi novci skupljaju i oni ga rebalansiraju stalno u stvarnom vremenu i ulažu točno tamo gdje je najpovoljnije u tom trenutku. Kako vi možete zaraditi? Vi možete zaraditi tako da uzmete ili ga kupite, ne možete ga sami mintati, jer da bi mintali trebate biti verificirani, to su obične institucije, ali znači možete zaraditi tako da stejkate svoj USDE kojeg ste kupili na nekoj mjenjačnici, evo recimo odemo na Markets i kaže tu možete ga kupiti na Bybitu, Binance-u, Maxiju, na svim velikima. I kad ga tu kupite, odete ovdje i stejkate ga. Znači imat ćete 12,2% APY, to je godišnji prinos, ali sa uključenim kamatama na kamatu, odnosno sa compoundanjem takozvanim. Dakle, vi njega možete stejkati i na njega zarađivati 12,2%, a vi to možete raditi i tako da odete u neki od DeFi protokola koji ga podržavaju, na primjer ovaj tu Aave, i onda ovdje u neki od ovih poolova možete staviti pola njega, pola recimo nekog drugog stablecoina koji oni podržavaju, tako da stavite u te poolove likvidnosti koji imaju valutne parove i onda na tome možete ostvarivati isto neki yield. Dakle, postoji više načina kako možete zarađivati i ostvarivati yield preko ovog tokena, ali evo recimo na njihovoj stranici trenutno je ovo. Ova tu visina yielda varira i ona nije uvijek ista, ali oni se sad tu hvale da je recimo kod njih 12, da je u fintechu možete dobiti 3,8, to su znači u klasičnoj financijskoj industriji, ili ako stavite u treasury, znači to su neke američke obveznice, tu ćete dobiti 3,7% i u bankama ćete dobiti 0,4, znači oni su najbolji. Naravno da je tu uvijek postoji rizik od interakcije sa smart kontraktima, da uvijek to može pasti, uvijek se tu može nešto dogoditi, ali evo i prinosi su malo veći. Ovdje imamo nekakve metrike, odnosno naravno opet ove dashboarde od Dune Analyticsa gdje vidimo koji je sad tu udjel jednog i drugog tokena kod njih ili recimo gdje se najviše, na kojem chainu se najviše to događa, pa vidimo da je tu najviše na Ethereumu, znatno više nego na Bera chainu, Mantle i tak dalje. I ovdje imate nešto osnovno o tom njihovom USDTB, to je taj drugi njihov stablecoin. Tu možete pročitati neke osnovne stvari o njemu. Evo, to bi bilo to ukratko o Etheni. Ja se nadam da vam je video bio zanimljiv i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav! Hvala Vedranu, a hvala i vama, poštovani gledatelji. Bilo bi ovo sve za ovaj tjedan. Vidimo se za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme, a do tada nas možete pratiti na našim drugim kanalima, prvenstveno na našoj web stranici cryptoverse.hr, ali i na YouTube kanalu na kojem objavljujemo i dnevne kripto izvještaje. Lijep pozdrav od ekipe Cryptoversa.